Hrvatsko izgleda ne treba tvrtka koja proizvodi, a sve se prelama na očajnim radnicima, poručuju iz štrajkačkog odbora. Još kad vam spomenem kredit u švicarcima, onda možete znati kako je. Da nikad mi dođe ono, da ne znam kud, na koju stranu. Kolike su plaće radnika? Kolike su plaće radnika? Male, male. 2,5, 3 ako je. Od 2010. plaće su pale za 25%, sve kako bi se preživjelo u tvrtci u kojoj danas radi 107 radnika. Toliko je prije 90-ih ovdje bilo inženjera među 1350 radnika. Mi imamo tu situacije da bračni partneri radi ovdje, znači 8 plaća fali. Jednostavno, takav život nije život. Najveći vjerovnik ovdje je vlasnik. 18. ožujka TESU daje zahtjev za predstečajnu nagodbu. Samo do njegova zaprimanja prošlo je 14 dana. Radnici to tumače kao nemar birokracije. Ljudi koji još nisu sišli do radnika, oni ne znaju šta to znači biti bez novaca, bez plaće, sa familijama. Ima ljudi koji stvarno su na zadnjoj kuni i tako dalje. Ja se osjećam s njima, vjerujte. I žao mi je tih ljudi, ali ostat ću s njima do kraja. Održan je prvi krug privatizacije, a kao potencijalni kupac javio se samo pulski Uljanik. Ono što je prelilo čašu je informacija iz CERP-a da oni sad razmišljaju da li da idu u drugi krug privatizacije. Pa ko je tu lud? Mislim, ako imaš kupca, imaš potrebu za kupca... Kako to tumačite? Ne znam, imam osjećaj da se veći igrači prepucavaju preko sudbine ovih malih ljudi. Podsjetili su iz uprave i na pogodovanje pojedinim tvrtkama u našoj zemlji, poput, kažu, velikog Končara koji dobiva velike poslove. Imamo jedan loš primjer, recimo, natječaj za jednu hidroelektranu gdje je Končar i Uljanik TESU se natjecao, gdje je Uljanik TESU bio dva puta, to je elektrana u Hrvatskoj, od HEP-a, državna elektrana, gdje je Uljanik TESU dva puta pobjedio na natječaju i oba puta su poništili natječaj da ne bi TESU dobio posao. Bez obzira na to, posla pa i narudžbi ovdje ima. Račun je jučer deblokiran, pa radnici sad moraju zaraditi pola plaće za studeni 2014.